I ove je godine 1.100.000 kuna osigurano za financiranje školskog mednog dana, prilikom kojeg se učenicima prvih razreda osnovnih škola dijele staklenke meda. Pčelari sada imaju i svoju nacionalnu staklenku u koju med mogu pakirati, no upozoravaju, to je tek prvi korak. Nacionalna staklenka definitivno ima smisla. Definitivno ima smisla. Međutim, jeste našli nacionalnu staklenku u bilo kojem lancu? Upravo to. Znači, ok, sam projekat nacionalne staklenke je dobar, ali sve dalje moramo nastaviti raditi, moramo taj med koji je naš domaći spakovan u nacionalnu staklenku. Ne zadovolji se da on bude prisutan na nekom prigodnoj prodaji, na nekom sajmu, na nekoj tržnici ili tako. Svaka prigoda za prezentaciju njihovih proizvoda, navode, dobro dođe, ali ciljevi moraju biti jasni. Mi moramo svojom ponudom doći i do onih mjesta gdje se, nažalost, med isto kupuje. A kupuje se i u trgovačkim lancima. No u Hrvatskoj su manji proizvođači u takvoj prodaji slabo zastupljeni. Kada bi se na policama većih trgovačkih centara pronašli domaći proizvodi, ističu iz udruge Zrinski, možda bi se promijenilo i sadašnje stanje koje zabrinjava. Mi smo svjedoci da je med vrlo sumnjive kvalitete, po vrlo niskoj cijeni. I sad prođite neke centre, imate sigurno meda na akcijama gdje je, ne znam, teglica meda ispod 20 kuna, slična stvar. Cijela priča mogla bi postati još gora. Koristeći ovu situaciju sa vrlo slabim prinosima meda, naši uvoznici će to jako, jako dobro iskoristiti i na konto te priče bojim se da će još više tržište biti preplavljeno medom sumnjive kvalitete. Pčelari aktivno rade na osvještavanju javnosti o kvaliteti i vrijednosti domaćeg proizvoda, ali za svoje mjesto na tržištu teško će se izboriti sami. Zato traže pomoć kupaca. Sad apeliram na svijest građana, a s druge strane da pomognu nama pčelarima. Kupujte kod svog lokalnog pčelara. To vam je najsigurnije i najkvalitetnije. Domać čovjek tu iz vašeg okružja, iz vaše sredine, za kojeg znate sigurno da je pčelar, kupujte od njega med. A u njegovu kvalitetu možete biti sigurni i ako se nalazi u nacionalnoj staklenci.